Pozdrav svima. Budući da je sad ovo Uskrs, jedna kratka priča koja je vezana uz duhovnu komponentu, ne uz naoružanje, uz puške, helikoptere i to. Misija na Kosovu je malo manje eksponirana od ove misije u Afganistanu, međutim, tamo imamo jednu značajnu komponentu zrakoplovstva, ko su glavni helikopteri. 15. kolovoza za svugom svijetu se slavi Velika Gospa. Tako i na Kosovu, u jednoj maloj zajednici koja je na samom jugu, u selu Letnica, postoji jedna lijepa katedrala u kojoj postoji jedna crna Gospa. Znači ona je crna i Isus koji drži u rukama je crta, zato je drvo tako promijenilo boju. I mi smo kao pripadnici kontingenta imali čast sudjelovati u hodočašću koje je organizirano od Konjičkog kapara u Letnici. I ono što je bilo začuđujuće i što nas je iznenadilo, kako smo bili dobro primljeni, jer vrlo malo smo i tad znali o Hrvatima koji su nekad živjeli u Letnici, a sad je većina ovdje u Hrvatskoj. Izuzetno dobro primljeni, a ono što je još bilo iznenađujuće za nas, to što su oni rekli da ni u najbližim snovima nisu mogli sanjati da će vidjeti hrvatski državni stijeg u Letnici ikada. A druga kratka crtica je vezana uz to kako smo mi kao vojnici na tom Kosovu i kakve zadaće radimo, vidite da prevozimo VIP, znači puno važnih i uvaženih visokih vojski. Zadaća s kojom se ja volim pohvaliti je bilo prevoženje srpskog predsjednika Borisa Tadića. Znači, mi smo dobili zadaću da prevezemo srpskog predsjednika iz Srbije u Patrijaršiju u Peć. I bilo je nekakvih pitanja da li mi to možemo, želimo, da li prihvaćamo takvu zadaću, međutim ono što su načela operacijama potpore miru su u nepristranost i vjerodostojnost, što se i mi držali. I novine su bile tada vrlo zanimljive za čitati. Da Hrvati prevoze srpskog predsjednika na Kosovo. Međutim, za nas je bila zadaća koja je svaka druga. Radili smo i profesionalno i Hrvatski direktor Okolovac, bivši predsjednik, zahvalimo se